smo za njih spremni i mi bismo željeli da se oni održe u periodu kada su najavljeni. Također smatramo da bi vlada trebala zauzeti stav i ovo je bila recimo jedinstvena prilika da se pripreme lokalni izbori, primjerice sa elektroničkim glasovanjem, što je bila jedna od politika koje smo mi kao MOST i zagovarali i za koje zagovaramo. Međutim, naš stav je da mi bismo željeli da se izbori održe u periodu kada su najavljeni, kako bismo onda mogli nastaviti sa daljim aktivnostima kao stranka. S obzirom na vlada, odnosno vladajući, mi trebali dati svoje prijedloge rješenja ove situacije. Dakle, na koji način bi se primjerice prikupljali potpisi? Dakle, tu je sad rješenje elektroničko glasovanje. Iz razloga što ako će se i prikupljati potpisi vani na terenu, onda će onda poduzetnici, odnosno obrtnici, ugostitelji će postavljati pitanje zašto smo mi onda cijelo vrijeme bili zatvoreni. Dakle, to je sada pritisak na vladu da jednostavno iznesu rješenje. Mi smatramo da se može skupiti ako se to na vrijeme pripremi, dakle u sve epidemiološke prepreke koje stoje ispred nas, da to može biti spremno, međutim nemamo nikakvih signala od strane vladajućih. Ali s treće strane, dakle, bilo bi u redu da se izbori održe na vrijeme kada su bili planirani iz više razloga. Dakle, jedan su bili planirani, s druge strane to i financijski košta, s treće strane već smo medijski opteretili prostor i s četvrte strane mi imamo ozbiljne probleme kao država koje trebamo rješavati i sa epidemiološke strane i s gospodarske strane, tako da bilo kakvo odgađanje lokalnih izbora mislim da bi bilo na štetu cijelog naroda.